Dobar dan učenici. Danas ćemo se pozabaviti alatom Draw.io. Kako bismo njemu pristupili, potrebno je otići na Google. Pa možemo otići na vaš web pregladnik. U pretragu ćemo upisati Draw.io. Piše se ovako. I nakon toga stisnuti Enter. Dobit ćemo u pretrazi, pretpostavljam, prvi link koji izgleda ovako, Draw.io, i kliknemo na taj link. Ovdje ćemo odabrati, kad nam se ponudi Create New Diagram ili Open Existing Diagram, mi ćemo odabrati Create New, ili znači stvori novi diagram. Pa kliknimo ovdje. Danas ćemo se pozabaviti stvaranjem jedne umne mape, pa je ovo program koji će nam poslužiti za to. Ovdje ćemo odabrati opciju Blank Diagram ili prazan, znači potpuno novi, čisti diagram. I odemo na gumb Create ili Stvori. Ovo nam je poznato sučelje u kojem ćemo raditi. Mreža koja se nalazi ispod predstavlja radnu površinu na kojom ćemo crtati naše diagrame. S lijeve strane možemo ovdje odabrati nekakve elemente koje ćemo ubacivati na svoju radnu površinu. I naš zadatak je danas da napravimo koje će biti prednosti i nedostaci pojma multimedije. Dakle, multimedija će biti naš nekakav centralni pojam, pa ćemo njega staviti u sredinu. Vama će biti na izbor ovi mogući alati. Možete ih mijenjati, bojati, uređivati. Ja ću ovdje sad napraviti samo jedan mali primjer kako bi to moglo izgledati, što ne znači da trebate mene kopirati, nego napravite po svojem guštu kako vi to želite. Dakle, ovako, ovdje ću odabrati jedan element. Evo ga. Čim sam ga odabrao, kliknuo, on se pojavio na radnoj površini i nakon toga ja njemu mogu ovdje mijenjati veličinu zadane vrijednosti. Ukoliko sam pogriješio na bilo kojem mjestu, koristit ću strelice za korak nazad ili undo, kliknem i vratim se jedan korak nazad. Znači, nema potrebe da brišemo nekakav element ako smo pogriješili, kao i uvijek na informatici, uvijek se vraćamo za koji korak unatrag. Osim toga, sa desne strane će nam se pojaviti stupac gdje možemo malo uređivati svoje elemente. Na samom vrhu imamo pod karticom Style, imamo nekakve već gotove predloške koje možemo iskoristiti i bojamo cijeli element. Ovdje nam se boja i ispuna, to je fill, i obrub ili kontura, to se naziva ovdje line. Ako želimo, možemo još dodatno personalizirati, pa kliknuti ovdje na pravokutnik i dobit ćemo cijele palete boja, možemo uređivati i mijenjati po želji. Također možemo se odigrati sa gradijentom, a to znači da imamo prijelaze sa jedne boje na drugu boju, ukoliko to želimo. Dakle, možete si slobodno dati malo oduška, istraživati ovdje razno razne opcije i uređivati svoje oblike. Ukoliko ja sad ovdje napravim brzi dvoklik, onda ću moći uređivati tekst. Dakle, početni pojam oko kojeg će se sve vrtiti nazivat će se multimedija. Pa ću ovdje upisati multimedija. Dakle, s multimedijom smo se bavili dvije lekcije unazad, pa ćemo danas napraviti jedan diagram, odnosno umnu mapu s kojom ćemo prikazati koje su prednosti i koji su nedostaci multimedije. Kako bi sad od ove multimedije napravili novi oblik, mi ćemo ga povezati ovdje sa recimo nekakvim novim pravokutnicima. Primjećujete da nove pravokutnike koje izrađujem, odnosno nove oblike, bilo koje, će izgledati po uzoru na onaj prethodni oblik koji sam napravio. Ako je neki oblik viška, ne želimo ga, možemo jednostavno otići na korak nazad ukoliko je on napravljen zadnji po redu, ili možemo otići na koš za smeće, odnosno delete, i on će se ukloniti. Dakle, vrlo brzo, vrlo efikasno. Ja ću ovdje sad napraviti dva nova oblika, jedan će biti prednosti, napravit ću ponovno dvoklik, upisat ću ovdje prednosti, a ovdje ću napraviti dvoklik i upisati nedostaci. Ok, prednosti ću napraviti još jedan put. Ukoliko ponovno napravim dvoklik, ulazim tada
i kontrolu pisanja teksta, ali i u oblikovanje koje se sad nalazi sa desne strane, pa ovdje mogu podebljati svoj tekst, ukositi, podcrtati, znači klasično oblikovanje, ili ovdje nove brojeve mogu malo povećati svoj tekst, što nije loše jer će naš tekst onda biti uredniji i pregledniji. Vrlo je bitno ako radimo već ovakvo uređivanje da naša veličina teksta bude jednaka na oba oblika, kako bi naši oblici bili uredniji. Pa ukoliko sam ovdje sad postavio na veličinu 17 i podebljao, onda bi bilo jako lijepo to isto oblikovanje primijeniti i ovdje. Isto to vrijedi za multimediju. S obzirom da nam je multimedija nešto malo bitnija i veća, onda ovdje možemo postaviti i nešto malo možda veći ili promijeniti font pa odabrati neku drugu vrstu pisma. Dakle, na vama ostaje da se malo pozabavite s ovime, malo poigrate i uredite svoje grafikone po želji. Prednosti bi mogao ovdje obojati zelenom bojom, nedostatke nekakvom crvenom bojom i ovdje bismo mogli još povezati ova dva oblika. Povezujemo jednostavno na neke od ovih strelica. Vama ću prepustiti da odaberete koje želite. Vrlo lagano ih možemo pomicati i spajati pomoću ovih točkica. Ok, isto to možemo napraviti i na drugom mjestu. Samo ćemo ove točkice malo zarotirati. Ok. I dalje slažemo nove pravokutnike koji će označavati kako će to biti prednosti i kakvi će to biti nedostaci. Evo ga, znači ovdje mogu nanizati nekakve prednosti, pa ću ovo spojiti na ovaj način. I isto tako sa druge strane ću postaviti i nedostatke. Ako označim nekakve elemente, znači kliknem i napravim desni klik, tada mogu taj oblik i duplicirati. Znači odem na opciju Duplicate, znači desni klik na označeno područje i odem na Duplicate i dobio sam duplicirani. I to je možda jednostavniji i brži način kako možemo brzo duplicirati i kopirati i zalijepiti nekakve oblike. I ja ću se ovdje sad zaustaviti, znači na vama ostaje da si sami označite koje biste željeli stvari postaviti za prednosti, a koje biste za nedostatke i sami uredite dalje svoje grafikone. Evo ga, ovo može biti jedan način od račvanja i povezivanja i ovdje sad dakle napravim brzi dvoklik i upišem što bi to mogla biti jedna od prednosti ili od nedostataka. Koliko je potrebno ovih stvari biti, oblika, koliko mora sadržavati vaša umna mapa, pa koliko se toga sjetite. Dakle, može to biti 3, 4, može biti više, možete se slobodno poigrati i raditi što želite. Kad smo gotovi sa cijelim našim uređivanjem umne mape, tada ćemo otići na izbornik file ili datoteka, kliknemo. Zatim ćemo otići ovdje na export as, dakle ne otići na save, nego ćemo otići na export as i odabrati da nam se ovo snimi u nekom obliku poput PNG, JPEG, SVG. Preporučam ovdje da biramo PNG, jer će nam to biti slika koja će biti vrlo dobre kvalitete i pregledna. Dakle, odaberemo ovdje PNG, kliknem. Ovdje ne diram ništa. I odem na export. U sljedećem koraku biram gdje želim da mi se pospremi moj rad i gore dodjeljujem naziv. Ovdje ću vas za naziv moliti da upišete svoje vlastito ime i prezime. I zatim odemo ovdje na device. Dakle, ja spremam na svoj vlastiti uređaj ovu sliku. Klik. I čim sam to napravio, meni se ova slika preuzela. Najvjerojatnije će vaša slika biti pospremljena u mapi preuzimanja.
Ja sam svoj web preglednik, dakle cijeli moj Google Chrome, sam podesio da mi se nove slike spremaju na radnu površinu i možemo vidjeti da mi se slika odmah ovdje pojavila. Međutim, vaša slika će najvjerojatnije biti spremljena na, u mapu preuzimanja. Čim se vama pojavi sličica ovdje, moguće je kliknuti na ovu sličicu i odvući i postaviti na radnu površinu. Ok. Evo, ja sam upravo sad svoju sličicu kopirao preko ove postojeće. Idem je otvoriti i vidjeti što sam to dobio. Pokrećem i dobio sam, znači, sličicu multimedija. Ok, jednom kad ste gotovi, onda ćete svoju sličicu otići i postaviti meni na zadatak u Google Classroomu. Evo ga, toliko za danas i lijep pozdrav!